Poštovani gledatelji, dobrodošli u još jedno izdanje dnevnog pregleda Kriptoversa. Bitcoin i kriptotržište generalno radni dio tjedna završavaju u uzlaznom trendu nakon novih preokreta na Bliskom istoku i vijesti o navodnom ponovnom pokretanju mirovnih pregovora između SAD-a i Irana. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Bitcoin na putu da tjedan zatvori iznad $65.000 na najvišoj razini u posljednjih 20 dana. Ipak Glassnode šalje upozorenje. Tržište se još uvijek nalazi u procesu formiranja dna. Najveći rizik za kripto možda više nije strategy, nego banke koje grade vlastiti blockchain svijet, smatraju analitičari JP Morgana. Iz Binance nagovijestili da ne odustaju od EU-a i MiCA licence. A u tom svjetlu registrirajte se na Coinbase i osvojite 15 eura bonusa. Nemojte dozvoliti da vam sredstva ostanu na MiCA nelicenciranim burzama. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. I tako je Bitcoin u petak s cijenom od $64.400 u trenu snimanja ovog videa došao do mjesečnog maksimuma na krilima zasad još uvijek nepotvrđenih informacija da slijedi nastavak mirovnih pregovora, što je spustilo cijenu nafte, oslabjelo američki dolar i snizilo prinose na američke državne obveznice. Takvo okruženje ponovno je potaknulo apetit investitora za rizičnijom imovinom i možda otvorilo put BTC-u prema 65K. Naravno, geopolitička se situacija može preko noći okrenuti, što bi isto tako preko noći moglo poništiti sve dobitke. Uostalom, takav smo scenarij već vidjeli mnogo puta, pa čak i ovaj tjedan. Ipak, unatoč kratkoročnom optimizmu, analitičke kuće i dalje upozoravaju na oprez. Glassnode ističe da se tržište još uvijek nalazi u procesu formiranja dna. Dugoročni ulagači nastavljaju prodavati svoje pozicije nakon višemjesečnog pada, što i dalje predstavlja jedan od najvećih izvora prodajnog pritiska. Svaki pokušaj oporavka dočekan je svježom, a ponekad i žestokom distribucijom od strane ove skupine, što prema Glassnodeu objašnjava zašto se cijena toliko muči. Osim toga, institucionalni kapital još nije pokazao uvjerljiv povratak. Neto tokovi spod Bitcoin ETF-ova su nakon kratkog trodnevnog niza priljeva ponovno otišli u negativu i bit će zanimljivo vidjeti koji će rezultat ostvariti na zatvaranju burzi u petak. Jer trenutno su ovaj tjedan kumulativno u plusu, no ako danas zabilježe odljeve više od $107 milijuna, bit će ovo 9. tjedan zaredom koji će završiti u minusu. Prema Glassnodeu za potvrdu novog uzlaznog trenda potrebno je smirivanje kapitulacije dugoročnih vlasnika te upravo stabilizacija ETF priljeva. Sličan stav zauzima i CryptoQuant. Prema njihovoj analizi, trenutačni rast više nalikuje klasičnom oporavku unutar medvjeđeg tržišta nego početku novog bikovskog ciklusa. Iako se Bitcoin oporavio 10% od najnižih ispod 58K s kraja lipnja, te iako je 7. mjesec povijesno jedan od boljih u bear godinama, analitičari smatraju da će tek snažan povratak potražnje potvrditi da se tržište doista okreće. S druge strane, iz Bitveza tvrde da je ovo strukturno najzdravije medvjeđe tržište u povijesti Bitcoina. Juan Leon, viši investicijski strateg te tvrtke, kaže kako trenutni bear izgleda fundamentalno drugačije od prethodnih ciklusa. U 2022. godini klijenti su pitali hoće li kriptovalute preživjeti. U 2026. godini pitaju o ulaznim točkama i veličini pozicije. To je sasvim druga priča. Zbog toga je trenutni pad Bitcoina najblaže strukturno medvjeđe tržište ikad zabilježeno, kaže Leon, uspoređujući trenutni pad od 50% s padom od 78% tijekom beara 2022. i padom od 84% u 2018. Dodaje da se to događa kada imovina sazrije i prosječni se investitor od maloprodajnog špekulanta pretvori u profesionalnog alokatora. Ipak priznaje da bi Bitcoin mogao doživjeti još jedan veći pad, posebno s obzirom na to da su druga medvjeđa tržišta trajala otprilike 12 do 13 mjeseci u usporedbi s trenutnih otprilike 8 mjeseci. Također, Leon vjeruje kako problemi nisu povezani s fundamentalnom vrijednošću Bitcoina, već prvenstveno sa makroekonomskim okruženjem, dakle ljepljivom inflacijom i visokim kamatnim stopama, te geopolitičkom neizvjesnošću,
ali i činjenicom da je umjetna inteligencija privukla velik dio investicijskog kapitala koji bi inače možda završio u kriptovalutama. Dakle, i prema Leonu, makroekonomska slika ostaje jedan od ključnih faktora. A u tom svjetlu treba reći da zapisnik posljednjeg sastanka Fedovog odbora za otvoreno tržište ili FOMC-a pokazuje da većina dužnosnika i dalje podržava zadržavanje visokih kamatnih stopa kroz dulje razdoblje, te da povećanje kamata i dalje ostaje opcija ako inflacija ponovno ubrza. Posebno je zanimljivo da Fed među potencijalnim inflacijskim rizicima sada navodi i ta snažna ulaganja u umjetnu inteligenciju. Tržište trenutno procjenjuje da će kamatne stope gotovo sigurno ostati nepromijenjene na sastanku krajem ovog mjeseca, dok su očekivanja za rujan podijeljena. Naime, prema FedWatch alatu CME grupe postoji čak 50% šanse da će Fed podići kamate na svom sastanku u 9. mjesecu za minimalnih 25 baznih bodova, ali i 13% šanse za skok za 0,5%. A partner Cryptoversa je postao Coinbase. Ako ste u kriptu već neko vrijeme, znate da danas nije dovoljno samo kupiti određeni token ili coin, jednako je važno gdje i kako upravljate svojim digitalnim sredstvima. Coinbase je jedan od najpoznatijih kripto ekosustava i jedno od najtrgovanijih mjesta za kupnju, prodaju i upravljanje kriptovalutama. I ono što je sada najvažnije, Coinbase Luksemburg posluje pod MiCA regulacijom. Dakle, nema ograničenja trgovanja ili bilo kakvih limitacija korištenja. Ono što Coinbase izdvaja od većine konkurenata jest što je napravljen za različite razine korisnika. Ako ste tek na početku, aplikacija je jednostavna za korištenje. Možete istražiti više od 300 kriptovaluta, postaviti automatske kupnje, odnosno recurring buys, i postupno graditi svoj portfelj kroz vrijeme. Za korisnike koji imaju više iskustva, postoji napredni način trgovanja s dodatnim alatima, uključujući napredne grafikone i mogućnost detaljnijeg upravljanja transakcijama. Za korisnike pak koji aktivnije trguju postoji i Coinbase One, pretplatnički model koji kod jednostavnih kriptotrgovanja može omogućiti 0 trading naknada unutar određenih limita, dok se spread i dalje primjenjuje. Ekosustav uključuje i Self-Custodial Wallet za upravljanje vlastitim kriptom, kao i Coinbase Visa karticu za korištenje kripta u svakodnevnom životu. Ovdje moram navesti da Visa kartica nije MiCA regulirana, te ju vode Coinbase-ovi partneri. Ako još nemate Coinbase račun, novi korisnici mogu ostvariti bonus od 15 € nakon registracije i ispunjavanja potrebnih koraka, a link za registraciju se nalazi u opisu ovog videa. Dakle, iskoristite priliku, registrirajte se na Coinbase i uzmite tih besplatnih 15 €. A pozornost kripto zajednice, sasvim razumljivo, ne prestaje privlačiti Strategy. Nakon nedavne prodaje 3588 bitcoina za $216 milijuna kako bi se osigurala likvidnost u dolarima i dividende na povlaštene dionice, čelnik tvrtke Michael Saylor predstavio je novi interaktivni kalkulator rizika koji želi pokazati financijsku otpornost svoje kompanije. Dakle, model koji prema njemu točno pokazuje koliko dugo Strategy može preživjeti. Prema izračunima, čak i kada Bitcoin godinama ne bi rastao, postojeće kriptorezerve tvrtke u vrijednosti od 52 milijarde 870 milijuna dolara i akumulirani dolarski jastuk, dakle USD rezerve od 2,55 milijardi dolara, bile bi dovoljne za uredno servisiranje svih obveza sljedećih 30 godina. Tvrtka pritom procjenjuje da bi za stabilnu isplatu svih obveza bez prikupljanja novog kapitala ili korištenja spomenutih rezervi bilo dovoljno da Bitcoin u prosjeku raste tek nešto više od 3% godišnje. I dok unatoč Saylorovim kalkulatorima, mnogi u kriptoprostoru i dalje Strategy smatraju glavnim faktorom rizika u smislu nekakvog katastrofalnog pada cijelog tržišta, analitičari JP Morgana prstom upiru u neke druge aktere. Naime, iz tog bankarskog diva smatraju da glavni dugoročni rizik za digitalnu imovinu možda ne dolazi od prodaje BTC-a od strane Strategy-a, već od banaka i velikih institucija koje usvajaju privatne blockchain sustave koji se ne oslanjaju na javne kriptomreže. Kako kažu, financijske institucije sve više razvijaju vlastite zatvorene sustave koji nude regulatornu sigurnost i veću kontrolu bez potrebe za korištenjem javnih blockchainova.
Upravo zbog toga tvrde da bi najveći izazov u budućnosti moglo biti pitanje koliko će tradicionalne financije uopće trebati javne blockchain mreže za svoje operacije. I JP Morgana navode vlastitu blockchain platformu Kinexys kao primjer institucionalne upotrebe koja nije na javnim blockchain mrežama i omogućila je kumulativni volumen transakcija veći od $4 bilijuna. Također se postavlja pitanje o smjeru institucionalnog kapitala na trenutnom tržištu tokenizirane imovine iz stvarnog svijeta, dakle RWA, koje se procjenjuje na približno $50 milijardi. U ovom trenutku korištenje Ethereuma moglo bi biti rani eksperiment umjesto trajnog modela, kažu iz JP Morgana. Dakle, drugim riječima, TradFi bi mogao preuzeti blockchain tehnologiju, a kripto prvake poput Ethereuma gurnuti posve na marginu. No možda bi to mogao osujetiti Clarity, taj toliko iščekivani zakon koji bi konačno trebao definirati regulatorni okvir za tržište digitalne imovine u SAD-u, te koji bi, prema dobrom dijelu analitičara, trebao dovesti do većeg sudjelovanja institucija u kriptu i donijeti bilijune dolara novog kapitala. Ono što je dobro je da se pojavila vijest da bi se revidirana verzija zakona mogla pojaviti već sljedeći tjedan, dajući posljednju priliku Senatu da izglasa zakon prije ljetne pauze Kongresa, koja kreće u drugom tjednu 8. mjeseca. A u Europi pak, iako je MiCA tek prije par dana u potpunosti stupila na snagu, Europska komisija već razmatra njezino proširenje kako bi obuhvatila izdavatelje stablecoina izvan Europske unije, te je dodatno uredila područje tokeniziranih plaćanja. A što se onih euro stablecoina tiče, prvi učinci MiCA već su vidljivi. Circle EURC bilježi tako rekordan rast aktivnosti na blockchainu, što pokazuje da regulirani europski stablecoini dobivaju sve važniju ulogu nakon povlačenja nereguliranih alternativa s EU tržišta. A zanimljiv preokret događa se i oko Binance-a. Nakon što je burza povukla zahtjev za MiCA licencu, njezin izvršni direktor Richard Teng sada otkriva da su neke države članice Europske unije pozvale Binance da ponovno podnese zahtjev za licenciranje. Dakle, Binance očito nije odustao i mogao bi se vratiti na EU tržište u potpuno reguliranom obliku. I zaključno za ovaj video, ako se u idućim tjednima istovremeno nastavi smirivanje geopolitičkih napetosti, ako ETF-ovi ponovno krenu s pozitivnim tokovima, a američki senat napravi pomak oko Clarity zakona, tržište bi konačno moglo dobiti nekoliko snažnih katalizatora koji već mjesecima nedostaju. No dok se to ne dogodi, vjerojatno ono čemu svjedočimo trenutno jest tek oporavak unutar medvjeđeg tržišta, a ne potvrda novog bull runa. I bilo bi to sve za danas. S ovom smo dvojbom stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknite subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!